Isus i Marija, draga braće i sestra kemičari. Ja sam Ivica Petar Čališ i naziv ovog videa, da ne kažem danas zanimljiva tema, je produkt topljivosti utjecaj zajedničkog iona. Ako ste ovdje, pretpostavljam da znate što je produkt topljivosti i da s tim neće biti problema, pa odmah idemo vidjeti što se to događa sa utjecajem zajedničkog iona, čim otvorim ovaj plomaster, jer nije dugo korišten. primjer Imamo neku teško topljivu sol A, B. I znamo da ide u A plus akve plus B minus akve. I kažemo da je ovo teško topljiva sol. Teško topljiva sol. I sada u tu otopinu dodamo još jednu drugu. A x i dobijemo a plus akve plus x minus akve i ovo je vrlo topljiva sol. Toliko toplje da će se sve otopiti. I što vidimo? Vidimo postojanje zajedničkog iona u te dvije soli. To je taj utjecaj za zajedničkog iona zajednički ion. Na koji način će on utjecati? Pojava vrlo topljive soli u otopini teško topljive soli povećava koncentraciju jednog od iona, ako imaju zajedničkog iona. Tada se ravnoteža pomiče prema reaktantima. Dakle, ako imamo jednu sol koja je teško topljiva u njoj smo dodali neku a, vrlo topljivu sol sa pojavom zajedničkog gena povećava se koncentracija produkata tu koncentraciju ta povećanje koncentracije produkata uzrokuje pomak ravnoteže prema reaktantima i zbog toga se smanjuje topljivost i mi više ne govorimo o topljivosti kada rješavamo zadatke kao S, nego ona je izmijenjena i sada govorimo o S crtano. Dakle, topljivost se razlikuje. Povećanje, dakle, pojava zajedničkog iona uzrokuje smanjenje topljivosti. Idemo to odmah vidjeti na zadacima. Kako ćemo to računati? Prvi zadatak. Kaže, izračunaj koncentraciju sulfatnih aniona u otopini barijeva sulfata, konstanta produkta topljivosti 10 na minus četvrtu mol na kvadrat po decimetru na šestu, u koju je dodana otopina barijeva nitrata koncentracija 0,2 mol po decimetru kupno. E sada, Sad ću ja jedan presedan, onda onaj koji ulazi može slobodno ući. Ako me čuje, ali ne čuja. Prvi. Dakle, imamo konstantu topljivosti barijeva sulfata koja iznosi 10 na minus mol na kvadrat po decimetru na šestu te imamo koncentraciju barijeva nitrata BaNO3 2 koja iznosi 0.2 mol po decimetru kuglama. Nas zanima koncentracija sulfatnih aniona SO4 2-. Idemo prvo napisati reakcija da vidimo što je to zajedničko i na koji način će to nama utjecati. Mi znamo da barijev sulfat, teško topljeva sol, daje barijeve katione, akve, plus sulfatne anione, akve. I tu su im koncentracija S crtano i S crtano. Rekli smo S potez, ono sa crtano, a ne S jer je to izmjenjena topljivost. Te imamo barijev nitrat, S, strelica u jednom smjeru, vrlo topljiva sol, da je barijeve katione i dva nitratna aniona. I ako je ovo 0,2 mola po decimetru kubnom mi vidimo omjer, omjer, barijev nitrat naprema barijev kation je 1 na 1 pa je i ovdje 0,2 mol po decimetru kubnom a omjer barijev nitrat i nitratni anion je 1 na prema 2 pa ovdje 0,4 mol po decimetru kubnom ali nama to ne igra ulogu nama igra ovo ulogu idemo sad zapisati formulu za Produkt topljivosti, barijeva sulfata. Znamo da je Ksp, barijev sulfat, jednak ravnotežna koncentracija iona barija puta ravnotežna koncentracija sulfatnih aniona. Koliko to iznosi? Za ravnotežnu koncentraciju barijevih kationa imamo S plus 0,2 to su sve barijevi kationi u otopini. Dakle, to je S crtano plus 0,2 mol po decimetru kubno puta S crtano. Jer koncentracija sulfatnih aniona je S crtano. E sad, to nam je jednako. Ovaj S crtano zanemarujemo. Zašto? Jer koncentracija barijevih kationa koja je došla iz barijeva sulfata, koja je toliko teško topljiva je zanemariva u usporedbi sa 0,2. A jako bi nam komplicirala račun. Mi nju možemo ostaviti, ali neće doći ni do kakve promjene u računu. Zbog toga je zanemarujemo, jer mi znamo da ono je ona toliko jaka, toliko mala. Pogledajte, KSP 10 na minus četvrtu. Možemo zanemariti. I to nam je onda 0,2 mol po decimetru kubno puta S crtano. Koliko je S crtano? Iz toga, kada ovo sve podijelimo sa 0,2 mol po decimetru kubnom, dobijemo da je S crtano jednako KSP barijeva sulfata kroz 0,2 mol po decimetru kubnom odnosno 10 na minus četvrtu mol po decimetru kubnom, kroz 0,2 mol po decimetru kubnom, mol po decimetru kubnom i mol po decimetru kubnom kratimo i dobijemo 5 puta 10 na minus četvrtu mol po decimetru kubnom, odnosno konstanta sulfatnih, aniona je S crtano, toliko nam je topljivost barijeva sulfata, 5 puta 10 na četvrtu mol po decimetru kubno. Što smo radili? Imali smo jednu teško topljivu sol, jednu vrlo topljivu sol. Teško topljiva barijev sulfat, vrlo topljiva barijev nitrat. Vidjeli smo što od njih dolazi odnosno koja je koncentracija. Od barijeva sulfata koncentracija barijevih kationa S crtano sulfatnih anionona S crtano nije S solubility topljivost kao u produktu topljivosti nego zbog smanjene topljivosti S crtano. Objasnili smo zašto se smanjuje. Barijev nitrat ide potpuno Dakle, vrlo topljiva sol i vidimo da barijevih kationa ima 0,2 mol izomjera, a nitratnih 0,4. Zatim smo zapisali formulu za produkt topljivosti slabotopljive soli. To je barijevi, koncentracija ravnotežna barijevih kationa puta ravnotežna koncentracija za sulfatnih aniona. To je s crtano plus 0,2 za barijeve katione. Zašto jer ih ima i od barijeva sulfata i od barijeva nitrata? puta je U zagradi smo zanemarili ona, onu količinu barijevih kationa koja, koja dolazi od a, barijeva sulfata, jer je premala u usporedbi sa onom količinom barijevih kationa koja dolazi od barijeva nitrata. I nakon toga smo jednostavno izvali dalje. s je Ksp barijeva sulfata kroz 0,2 mol po decimetru kubnom i time smo dobili ravnotešu koncentraciju sulfatnih aniona. Idemo na drugi zadatak koji kaže izračunaj koncentraciju kromatnih aniona u otopini srebrova 1 kromata Ksp 1.1 puta 10 na minus 12 mol na treću pa decimetru na devetu koja je dodana 0.1 molarna otopina srebrova 1 nitrata. Vrlo jednostavno. Dakle, u otopini srebrova jedan kromata, konstanta, ponosno produkt topljivosti Ag2CO4, srebrov jedan kromat, iznosi 1,1 puta 10 na minus 12 mol na treću decimetara na devetu, u kojoj je dodana 0,1 molarna otopina srebrova jedan nitrata. Dakle, koncentracija, srebrova i je 0,1 mol po decimetru kubnom. To je kad mi kažemo da je nešto molarno, onda je to mol po decimetru kubnom i nama treba ravnotežna koncentracija kromatnih aniona. Pišemo. Dakle, prvo idemo vidjeti što se događa sa teško topljivom soli. Imamo dva Ag+. Plus akve, 2 ag plus akve, plus CO4, 2 minus akve. I tu imamo još agno 3 S, to je dobro topljiva sol, vrlo dobro topljiva sol. Imamo AG plus akve plus NO3 minus akve. I što imamo za ovu teško topljivu sol? imamo S crtano za kromatne anione i 2S crtano za srebrom jedan kation. 2S crtano, jer je stehiometrijski koeficijent 2. AgNO3 je 0,1 molarna mol po decimetru kubnom. Zbog toga su srebrovi 1 kationi isto 0,1 molarni, jer je omjer 1 prema 1, isto kao i nitratni anioni. I imamo ovo. To je to. To je to. Idemo zapisati. Dakle, KSP srebrova jedan kromata je koncentracija, i sad pazite, je, dobro se sjećam, srebrovih jedan na kvadrat, na kvadrat, vidite dvojku, puta ravnoteža koncentracija kromatnih aniona. Pa pišemo, to je 2S crtano plus 0,1 mol decimetru kubno na kvadrat, na kvadrat puta S crtano. Zanemarujemo. Pogledajte na minus 12. Pa da bude na minus šestu na minus 5, ne može biti blizu 0,1. Isto zanemarujemo. I pišemo da je to 0,1 na kvadrat. Odnosno, 1,1 mol po decimetru kubnom na kvadrat. Nemojte zaboraviti jedinica puta s crtano. To sve dijelimo sa 0,1 mol po decimetru kubnom na kvadrat i dobijemo da je S crtano jednako Ksp od Ag2CO4 kroz 0,1 mol po decimetru kubnom na kvadrat. Uvrstimo brojke. 1,1 puta 10 na minus 12 mol na treću decimetara na devetu. I ovo je 10 na minus drugu, 0,01. Znam, ali treba pogledat. Mol na kvadrat decimetara na šestu. Kratim, ostaje na mol i decimetara na treću. Zašto je bitno pisati jedinice? Po Ko koji puta? možemo provjeravati jesmo li negdje pogriješili. Ako se jedinice lijepo pokrate, lijepo pomnože i sve, znači da smo na dobrom putu, da smo dobro izveli formulu. Kada ovo podijelimo, dobijemo točno, 1,1 puta 10 na minus 10. Mo po decimetru kubno. Mogu se mi napamjeti. I tolika nam je koncentracija kromatnih ona 1,1 puta 10 na minus 10 mol po decimetru kubnom. Što smo napravili? Dakle, po čem se ovaj zadatak razlikovao od prošloga? Po tome što smo imali ovdje 2S. Dakle, moramo paziti na tu dvojku. Zapisali podatke, napisali a, za tešku topljivu sol, za vrlo dobro topljivu sol, odredili koji je zajednički ion, napisali formule za ionski produkt vode, uvrstili produkt, uh, za produkt topljivosti, ja se ispričavam. Malo prije sam snimao video za pH i pOH, pa me to ostalo. A, krab, uh, zanemarili smo 2S crtano jer je njegova vrijednost puno manja nego 0,1, izvali formula za s i to je to na taj način mi možemo gledati utjece zajedničkog iona dakle ako imamo zajednički ion u neke vrlo topljive soli povećanjem koncentracije tog zajedničkog iona ravnoteža će se pomicati prema krutoj teško topljivoj soli dakle smanjivat će se topljivost ako vi sad usporedite topljivo za, za ovo pogledamo sam vaš produkt uh, topljivosti mislim da je čak i ovaj primjer vidjet ćemo razliku smanjila se topljivost A, međutim ljudi nekad misle da su ove sve stvari teške i tako dalje i što meni treba što me bog kažnjava ali sjetite se što kaže franjo saleški sveti kaže bog će te ili zaštititi od patnje ili će ti dati neiscrpnu snagu da je podneseš Budi u miru. Tako i vi ostanite u miru, ali prije toga preplatite se na naš kanal, skinite aplikaciju Nova Eva, a, komentirajte, ako imate kakav prijedlog pošaljite mail. Ja sam ivica Petar Čališ i Bog vas blagoslovio.